Želim vam divan dan i nemam vam šta puno za reći, samo sam htjela sa vama podijeliti ovu ljepotu prirode. Vidite šta je ispred mene, kuda šećem. Toliko je divno biti u prirodi i toliko sada u ovo vrijeme, u 11. mjesecu kada su i planetarna zbivanja takva da proizvode kaos i guraju nas u podzemlje našeg nesvjesnog, konstantno. Svaki dan smo trigerirani nekim novim izazovima i temama i nije to sve skupa lagano živjeti i proživjeti. Otići u takvim trenucima u prirodu i imati ovako divan dan kao što je današnji. Vidite nebo. Konačno, u subotu je bilo lijepo i evo danas je divno, danas je četvrtak. To je dar. Jer priroda je majka. A majka je ta koja njeguje, koja daje hranu, njegu, brigu, ljubav, podršku. I onda otići kod majke da nas zagrli svojom ljepotom, svojim mirom, svojom ljubavlju, svojom podrškom. Bivati u njoj, to je ono što nam je sada svima jako potrebno. Jednako tako potrebna nam je i njega koji ćemo si sami dati, unutarnja i vanjska. Dakle, njega kroz hranu koja nas grije i podržava. Njega kroz samododir, masažu, zagrljaj vlastiti koji damo sam sebi, osmijeh koji damo sam sebi, podržavajuće riječi koje damo sami sebi. Ne moramo sada još sebe unjetavati, kak si glupa, kako ti se to dogodilo, ne znaš li bolje, opet ponavljaš istu priču i sve te one druge teme. Ne. Nego podrškom i njeznošću, dovoljna si, voljena si, vrijedna si, zaslužuješ život, zaslužuješ najbolje i to će proći ili već što god vam dođe na pamet. To je sad ta unutarnja duhovna njega, ona je i meditacija, ona je topla kupka i topla neka šalica finog čaja, pogotovo ako ste sami navrali te biljke, topla priča sama sa sobom, topla dekica, mali spavanac, lijepa muzikica, ples, neki fini razgovor sa prijateljicom, neki lijep film, neka komedija ili romantični film, ili tužan čak da isplačete suze, ili naprosto pustiti suze, pročitati vic, što god. Dakle, to su ti neki lijekovi životni mali, a tako duboki i veliki. Jer mnogi traže mnoge tehnike, metode i to. A najviše tehnike i metode su one životne, primjenjive u praksi, koje ne moramo ni platiti, nisu ni skupe, ni teške. Samo si damo to nešto iznutra, izvana. Sve tako prirodno je, tu je stalno oko nas. Ovakav udah iza, ono, da pustimo ono sve i sebe. Pjesma, druženje sa divnim ljudima, kako god. To je ono što će vas izvući, propuštanje. Dakle, kakav god da se dogodi trigger ili kakva god drama u životu, ništa to nije, koliko god djeluje stvarno ozbiljno. Prodisat, propustit i reći bit će dobro, ne znam kako, ali bit će dobro. Izaći u prirodu, odisat šta god, samo se dovesti u mir i balans, jer iz mira i balansa će se otvoriti rješenje. I svima nam je slično, svi prolazimo kroz procese, diže se razina svijesti. Diže se razina svjetlosti na zemlji, dešavaju se promjene u našem tijelu. Ako imate pojačan umor, naravno da je to povezano i sa jeseni kad se prirodno bioritam smiruje, ali i sa time što vaše stanice odbacuju se ono što im ne služi više i spriječava da idete malo vibracijski više, pa onda se naš imunni sustav zabavlja apsorpcijom toga i zato traži više odmora, više spavanja, više neke njege, vitamina, minerala, podrške, masaže, pjesme, druženja, spavanja, čega god, da se podržimo. Eto, tako da želim vam da se podržite i ja se danas podržavam ovdje, uživam. I evo, to je trenutka dijelim sa vama. Grlim vas i volim i odah se podržati i družiti sa mojom majkom, prirodicom. Volim vas sve i želim vam sreću.